to ti sve vrijedi kakva koris, u zlatu je i moći svoj. Kad uhvatite Timor Moris i oblijete smrtni znoj, što će ti zlato kad ti zbori svaki stupor i život vas? Neprestano memento mori, jer ne zna se ni dan ni čas. Jedan cvijet govori ti srkni i spi sve u jedan dah, a drugi govori ti crkni jer si pljeva dim i prah. Što će ti kuće palače vrti kada svemu tome nestane trag? Što će ti blago kad prije smrti ili poslije sve to odnese vrag? Zašto se mučit, patit, tratit? Zašto prolijevati znoj i krv? Kad jednog ćeš dana shvatit da crv si što ga jede crv. To crva, kako Šekspir kaže, pojede za tim kakav kralj, kojeg crv opet dalje smaže i tako sve u šir i dalj. Smrt to je duga crna šapa, ima odlića na peti, svakoga ona jednom hapa i svakog će se ona sjetit. I Miha se je sjetila ona, jednog dana 607. Zvonila su gradska zvona, Miho je rekao. Evo, red me.